Bez obzira na to kako je vaš porod izgledao, svakom tijelu trebat će neko vrijeme za oporavak nakon kojeg i dalje mogu ostati prisutne razne smetnje. Jedne od njih su bolovi lokomotornog sustava. Više u današnjoj DM ordinaciji. Koštano-zglobni sustav, odnosno lokomotorni sustav, je sustav zadužen u ljudskom tijelu za kretanje i za zaštitu vitalnih organa poput mozga, srca i pluća. Sastoji se od kostiju, zglobova, tetiva, ligamenata i mišića normalno. Dakle, sam porod utječe, odnosno utjecaj na lokomotorni sustav počinje već samim početkom trudnoće. Naime, u početku trudnoće se luče određeni hormoni, pogotovo hormon relaksin, koji u biti, laički govoreći, razmekšava ligamente i tetive i priprema samo žensko tijelo za mogućnost poroda, odnosno prilikom poroda dolazi do širenja kostiju zdjelica da bi dijete moglo proći kroz porođani kanal. Obzirom da taj relaksin djeluje i na ostale kosti i zglobove, tako u biti djeluje i na ostale koštano-zglobne strukture u tijelu. Bolovi koji mi se javljaju nakon poroda, a nisam ih osjećala prije trudnoće, su umorne i teške noge, te bolovi u kralježnici. Bolovi nakon poroda u koštano-zglobnom sustavu su uglavnom povezani s bolovima koji su postojali za vrijeme trudnoće. Čak 60% trudnica osjeća bolove u donjem dijelu leđa, na drugom mjestu su bolovi u području zdjeličnog prstena, otprilike 20% trudnica, dok se također pojavljuju bolovi u području donjih ekstremiteta, kukova, koljena i stopala. Sve povezano sa hormonalnim promjenama za vrijeme trudnoće, kao i povećanjem tjelesne težine. Bolovi mi se najčešće javljaju kada nosim malo teže stvari, a idem pješice iz dućana ili eventualno sa placa. Bolove ublažavam redovitom tjelovježbom, najčešće pilatesom. Uzroci bolova u lokomotornom sustavu nakon poroda je prije svega sami porod pri kojem dolazi do širenja kostiju zdjeličnog prstena, što onda većina žena nekoliko dana nakon poroda osjeća kao bolove u zdjeličnom prstenu. U vrlo malom postotku slučajeva ti bolovi mogu biti dugotrajniji, pa onda traju po nekoliko mjeseci, čak mogu trajati godinu dvije. Apsolutno se sve može prevenirati. Ono što je jako bitno, bitno je adekvatno adresirati tegobe za vrijeme trudnoće, provoditi lagane vježbe i što je u biti najbitnije, paziti na prehranu, samim tim i na povećanje tjelesne težine. Dakle, u ranom postporođajnom razdoblju od analgetika se može koristiti samo paracetamol, obzirom da vrlo vjerojatno žena doji pa onda drugi lijekovi se ne preporučavaju. Definitivno lagane vježbe istezanja, vježbe jačanja trbušnog zida kao i vježbe jačanja mišića kralježnice pomažu u preveniranju bolova, pogotovo što majka nakon rođenja jako puno vremena provodi u neprirodnom položaju, dižući dijete, saginjući se itd., što onda uzrokuje dodatno opterećenje na kralježnicu i moguću pojavu bolova. Ako je trudnica imala normalni vaginalni porod bez ikakvih komplikacija, tada sa vježbama se može početi već 2-3 dana nakon poroda, odnosno onda kada se rodilja osjeća spremno za vježbe. Te vježbe u početku su vrlo laganog intenziteta u vidu blagih vježbi jačanja trbušnih mišića ili leđnih mišića, te aerobne vježbe u smislu hodanja, što definitivno profitira i dijete ako jako puno šećete na zraku s djetetom. U slučaju jačih i trajnijih bolova nakon poroda, u svakom slučaju se preporuča javiti se specijalistu koji će onda odrediti da li se radi o uobičajenim bolima ili nečemu čemu se treba posebno pristupiti da bi se to razriješilo.